potpore mladim obiteljima za kupnju ili uređenje nekretnine, sufinanciranje dječjih vrtića, potpore za novorođenčad. Popis mjera koje se provode s ciljem demografske obnove nije kratak. Mi doista na razini općina ili gradova činimo sve što je u našoj moći, možda i više nego što je realno. Mora se donositi konzistentne demografske politike na razini države, porezna rasterećenja. Prvenstveno je razvoj gospodarstva preduvjet za sve ovo o čemu mi govorimo. Ne bude li toga, ne možemo mi očekivati da ćemo u malim sredinama zadržavati ljude. Prepoznala je to i država i u prosincu prošle godine predstavila paket mjera pod nazivom Biram Hrvatsku. Riječ je o novim mjerama aktivne politike zapošljavanja koje su usmjerene na aktivno radno stanovništvo, hrvatske državljane povratnike iz država Europskog gospodarskog prostora i Švicarske konfederacije. No hoće li potpore u visini od 50 i 25 tisuća kuna potaknuti iseljenike da uistinu odaberu Hrvatsku? Kad govorite o nekakvom povratku, evo sada i ova odluka vlade da se financijski, da kažem, potiču oni koji se vrate da lakše otvore nekakav posao, nekakav obrt i nešto, pokrenu nekakav svoj posao, to nije loša mjera, nije zanemarivo. Tu su dosta veliki, čini mi se, i novci u pitanju potencijalno, ali nisam sad iskreno govoreći čuo kakav je odaziv tih naših Hrvata koji su otišli, da li se javljaju, da li se vraćaju. Za prognoze je još rano jer mjera na snazi nije niti mjesec dana. Cilj je osnažiti gospodarsku aktivnost i raspon djelatnosti u većem dijelu Republike Hrvatske, posebice u gospodarski slabije razvijenim i demografski oslabljenim područjima s naglaskom na ona ruralna. U općini Brodski Stupnik od mjera kažu ne očekuju drastične rezultate. Ja osobno ne očekujem nekakav veliki povratak, iako svaka mjera je dobro došla i treba pokušati, trebalo je puno prije. I nije ovo nešto što je zadesilo samo Republiku Hrvatsku, sve zemlje koje su pristupale Europskoj uniji su doživjele otprilike istu ili sličnu sudbinu, trebalo je možda na primjerima drugima ranije to uvidjeti. Međutim, situacija je danas takva kakva je, a da nije dobra, potvrdio je i popis stanovništva. Ipak, načelnici općina se nadaju da će dio mladih prepoznati pogodnosti koje im se nude, vratiti se i samo zaposliti u Hrvatskoj. Moramo biti optimisti. Ja po prirodi jesam, ja osobno. Nisam ja bitan u svemu ovome, ali ja osobno sam optimista i vjerujem da će to biti, da može biti bolje i da će biti bolje. Svi detalji o mjerama Biram Hrvatsku mogu se pronaći na web stranicama Hrvatskog zavoda za zapošljavanje.